Dragi moji ljubitelji prirode i planinari, dobrodošli. Danas idemo u obilazak novog vrha, vrh broj 92, Ljubičko brdo. Visok je 1320 metara i nalazi se u regiji broj 12, Srednji Velebit, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Mi krećemo pokre dosta poznatog mjesta, prijevoja, cestovnog Baške Oštarije. Znači tamo negdje ćemo se parkirati. To je sve dio Ličko-senjske županije. Očekujemo toplo ugodno vrijeme, ljeto je. Može nas zahvatiti neka promjena vremena, ali ja mislim da neće, da će biti ugodno. Evo, sad kao i inače da vidimo našu komut rutu, gdje smo se to pokraj Baških Oštarija parkirali i šta ćemo sve obići. Ruta, vrh 92, Ljubičko brdo, 1320 metara. Evo ovdje idemo od Karlobaga do Baških Oštarije i tu negdje skrećemo lijevo i tu ćemo se negdje probati parkirati. Nemamo ništa posebno, možda ova vrata su možda vidikovac, idemo direktno do Ljubičkog brda. Očekivano vrijeme hoda 2 sata i 18 minuta, 4,51 km, 360 metara uspona i 360 metara spuštanja. Profil uspona, a evo lagano ubrzavamo, idemo sve strmije, 10, 12, 16, 19, 28, 37. Ovo ovdje je već jako strmo, znači idemo lagano i onda sve strmije, onda ovdje je jako strmo prije vrha. I onda kad dođemo na vrh, vrh je izgleda ravan. Znači nije daleko, 4 km, znači 2-2,5 km gore, ali je strmo. Planinarski put 3,08 km i put 1,42 km. Znači tu se vjerojatno može još i automobilom, ali mi ćemo se malo ovdje prije parkirati. Od opreme uzet ćemo 2 litre vode, strmo je naporno, naše gojzerice, planinarske hlače, planinarsku majicu i jaknu u torbu za svaki slučaj, Velebit je da ne dođe do promjene, kiša, vjetar, da se možemo zaštititi. Evo, to je bilo to, pa sada vidimo gdje smo to kod Baških Oštarija, gdje smo se parkirali i idemo u obilazak Ljubičkog brda. Evo ga, idemo. Stigli smo, parkirali smo se, evo vidite automobil, tu gore ćemo ići, na Ljubičko brdo, vrh 92, a ovim putem smo stigli, znači parkirali smo se ovdje odmah pokraj puta. Sad ćemo kao uvijek pokrenuti našu komut navigaciju, rutu, evo ga, vidite, 92 Ljubičko brdo, navigation. Evo, parkirali smo se, vidite, malo više, nismo baš ovdje kod točke A, nego malo više smo se parkirali, ovdje je bilo dobro mjesto za parkiranje. I sad idemo tu do Ljubičkog brda. Pa krećemo. Skrećemo sa glavnog puta preko ovog mostića, vidite kazalo, Ljubičko brdo, 1 sat i 15 minuta, ovdje lijevo. Ravno se ide za još jedan vrh iz Hrvatske planinarske obilaznice, vrh Metla. 1 sat 45, vidite. Mi sad idemo ovdje. Evo jedne info table. Da vidimo šta piše na njoj. Pauzirajte, pročitajte. Bukova šuma s jesenskom šašikom. Evo ga. Pa idemo, vidite ovdje je oznaka na kamenu. Znači ovim putem idemo ovdje gore u šumu. Pa vidimo se kod sljedeće zanimljivosti. Penjemo se i ovdje vidite kakvi su spektakularni usponi. Evo tu dolje dolazimo. Jako je strmo i stijene su kamenje. Ali eto, penjemo se. Vidite kolike su to stijene, pokraj kojih idemo. I evo iznad nas.
Gore je jako strmo, dobro, mi idemo ovdje desno sad. Ali tako, znači Ljubičko brdo vam je strmo. Strmo je. Pa idemo dalje. Izlazimo iz šume, evo, deveta postaja križnog puta. I sad počinje ovaj najveći uspon do vrha. Vidite, tu gore je gotovo pa okomito. Nema više šume, sunce prži. Tu je vrh Ljubičkog brda. Pa idemo dalje gore, penjemo se sad ovim najtežim dijelom. Penjemo se, dolazimo do znaka Filipov kuk, ovdje se može lijevo. 30 minuta, vidite, Ljubičko brdo, 30 minuta, ravno. Idemo ravno. I ovdje je na kamenu neka oznaka. XY. Filipov kuk. Tamo. Vidite stazu. Evo ga. A mi nastavljamo ovdje. Vidite gore di je vrh. Ovdje je jako strmo. Ovaj završni dio je jako strmo. Pogled na Velebit. Spektakularno. I ovdje nema drveća, tako da sunce prži. Pa idemo dalje tu gore. Da, evo nas, stigli smo na vrh. Ovdje su ostaci križa. Ne, horizontalni dio otpao. A evo ga, tu je moja torba. I smjerokaz Baške Oštarije, od tamo smo mi stigli 1 sat i 30 minuta. Kamenica, Kiza, Stupančevo, lijevo. Stupaničevo, Vlasvata, Kiza, 45, Kamenica, 1 sat 45 minuta. Ovdje puše dosta vjetar, nalazimo se na prijevoju iznad Karlobaga. Pogled je jako lijep, vidite te stijene. Spektakularne bijele stijene. Dolje imamo pogled prema Karlobagu, more, otoci, sve se vidi. Evo, predivno. Ispod nas su Baške Oštarije. Ova dolina. Pogled na jug. Još se vide otoci i more. Razni vrhovi Velebita na jug koji gledaju. A ovo je evo vrh po kojem smo stigli i hodali. Znači stigli smo iz ovog tamo smjera. Po ovoj stazi vidite po vrhu ide staza. E tim vrhom smo mi stigli. Dolje imamo pogled na jug Velebita. Vidite koliko ima spektakularni vrhova Velebita. A lijevo se malo vidi dolina, tamo je Lika. Lička dolina. Jedan od ovih bližih vrhova je Metla, ne znam koji, ali jedan je vjerojatno Metla. Možda onaj tamo gore. A skroz tamo na istok, ne znam, u daljini, to je već istočni dio Hrvatske. Like, možda već i bosanski vrhovi se vide. Evo, pogled na sjeveroistok. Sjeveroistok i vrh. Znači, to je cijela panorama. Vidjeli smo cijeli krug. Uspon je kratak, ali dosta strm. Ali vredi doći, jer vidite kakav je pogled. Jako lijepo. Žig ovdje na samom vrhu, znači nema žiga, ja sam gledao, nema žiga, onda sam pogledao na internetu,
piše da je žig 50 metara tamo prije od kud smo stigli, na nekoj markantnoj stijeni. Tako da, kad to ovdje završimo, onda ćemo otići malo niže do te markantne stijene da uzmemo žig. Trenutno je sunce ovdje na meni, ali pokušat ću vam pokazati rutu. Evo ga, vidite, ruta. Nalazimo se na samom vrhu Ljubičko brdo. 1320, ako dobro vidim. 1320. Nema brojčanog natpisa. Ali evo, vidi se malo, 1320 metara visine. Tu smo lijevo-desno na vrhu hodali. Evo ga, Ljubičko brdo. Ovo crveno je put kojim smo stigli. Vrh Kiza, piše na natpisu Vrh Kiza, 2 sata 45 minuta. To je jedan od vrhova Hrvatske planinarske obilaznice, kojega također moramo posjetiti. Tamo su stijene i taj vrh bi trebao biti stjenovit, a može se kao i ovuda. Ali rekli su ljudi da je jako zahtjevno, pa su odustali, baš neki Njemci bili, vele da je preteško. Nekud tamo se može. I vrh Kiza je vjerojatno takav stjenovit. Evo, još malo gledajte more s Baških Oštarija i otoci Hrvatski. Ovaj najbliži je Pag. Pa sad se vidimo dolje kod žiga. Sad ja idem dolje uzeti žig, slikat se i onda ćemo se vraćati. Još se vidimo kod žiga. Napuštamo ovaj sam vrh i idemo tražiti žig zajedno. Evo vam još pogleda malo. Malo da vidimo. Su ti velebitski vidici. Pak, puše jako, sve imamo, imamo potpuni ugođaj Velebita, oblačno, sunčano, vjetar, bura, jedno kiše nema, sva sreća. I sad ova stjena bi trebala biti ta stjena na kojoj je žik. 50 metara na markantnoj stijeni. Što bi trebalo biti to? Ćemo vidjeti. Ljubičko brdo. Gdje su ljudi tražili žik. Stavili bar neki stupić ili neku oznaku da se to lijepo lagano vidi. A evo ga, kontrolna točka. Vidite? KT piše. Sad je žik. Zašto nisu tako stavili oznaku
i strelice gore na vrhu, na Ljubičkom brdu, nego ovdje na brdu prije. Ha, isto je, isto ima kamenje. Ali vidi žik, vidite lijevo malo od natpisa žik. Evo ga pronašli smo. Baš su ga sakrili. Žik. Tu je neki žik. I ovdje je kutija. S jednom rukom. Budem ja, budemo se snašati. Budem ja nastavak za vas. Vas smjestiti ovako. Vidite, jedan nastavak. Stavimo ispod. Uf, kak je ovdje hladno od vjetra. Upuše. Puše jugo, ali je hladan, ne znam zašto. Zašto nije toplo jugo. Evo kako će kamera stajati. Hoće. Ovako podignemo. E, i sada mi to pogledamo. Ima žik. Vidite, gumeni žik imamo. Gumeni žik. Na lančiću. Te boje. Izgleda da imamo i boju. Evo ga, vidite. Zelenu boju imam. Dok, to nam ne treba, treba nam žik. Sad ću ja uzeti taj žik. To. Ali nije onaj HPS, znate. Nije HPS, nego je nekakvi malo drugačiji. Ali budemo uzeli taj drugačiji. Evo ga. To je to. Uglavnom sad se vraćamo. Evo ga, sad ja uzmem žik i onda se vraćam. Uzeli smo žik. Žik je užasan. Užasno izgleda. Ništa se ne vidi pročitati. Posebno ne Ljubičko brdo. Vidi se sam neka djetelina, nešto u obliku djeteline ili neke zvijezde, nešto tako. To je jedino što se vidi. Puše cijelo vrijeme hladan vjetar, bez prestanka. Već mi je hladno. Znači, ako ovdje dolazite na prevoj, dobro se obucite. Iako je ljeto, zaštitite se od sunca. U visokim vrhovima sunce je jače nego dolje nisko jer je zrak rijeđi. Tako da pripremite se ako dolazite ovdje. Evo ga, sad se vraćamo. To bi bilo to što se tiče Ljubičkog brda. Pogled je spektakularan, to je ono što vrijedi. I ova livada na vrhu je lijepa i taj dio je lijep, jedino vremenski uvjeti nisu baš predobri zbog hladnoće i zbog vjetra. Vjetar stvara hladnoću.
Evo, sad malo vidite po vrhu kako se vraćam po vrhu Velebita. Kao da ste sami. Idemo i tamo do onog zadnje stjene, vidite, u daljini. Tamo počinje veliko spuštenje. Kad smo išli u ovom smjeru, tu je završio veliki uspon. Sad će početi veliko spuštenje. Evo, još jednom da vidite pogled. I onda nastavljamo sa spuštenjem. Bez kamere. More Adriatsko. Stjena spektakularna ispod Ljubičkog brda. Gore se vidi na vrhu stacija od križa i pogled na istok na liku. I to je to, dalje se spuštamo. Spuštamo se i sad dolazi ovaj najstrmiji dio. Evo, sad ću vam pokazati. Spuštamo se prema jugu, vidite, to je Velebit i razni vrhovi na Velebitu. A mi se spuštamo ovom dolinom. I jako je strmo, to vam je najstrmiji dio. I to je najteži dio kod uspona, naravno. Iako i prije toga je dosta strmo. Ali ovdje je posebno strmo. I još je sunce otvoreno, nema šuma vas ne štiti. Kakve su stjene sa strane. Pa sad nastavljamo sa spuštanjem. Spustili smo se s ovog velikog vrha. Vidite kako je strmo, baš je strmo. I sad, evo, kod devete postaje križnog puta, kod ovog kamena, ulazimo u šumu. Sad će biti malo manje strmo i bit ćemo zaštićeni od sunca, tako da puno bolji dio dolazi. Pa spuštamo se. Evo nas natrag na glavnom putu. I sad ovdje dolje nam je automobil. Znači sljedeća postaja, stigli smo. Evo, vraćamo se s Ljubičkog brda. I evo nas, stigli smo. Evo, tu smo parkirani, vidite. Na putu, u šumi. I to je to. Ljubičko brdo obiđeno. Sad moramo još samo zaustaviti navigaciju. Da me vidite. Evo ga, sad me super vidite. Znači, obišli smo Ljubičko brdo, to nam je vrh. A sad ćemo vidjeti, evo ga. Nalazimo se na početku. Ovo crveno je kud smo hodali. Vidite. Došli smo malo dalje s autom po ovom putu. Jako je dobar put, pa nije bilo problema. Evo, sad ćemo zaustaviti. Da vidite kako to ide. Imamo vrh broj 92, Ljubičko brdo, 1320 metara. Vrijeme hoda 1,29 sati, znači 1 sat 29 minuta. 3,52 km, 2,4 km na sat. Profil uspona, 350 metara gore i vjerojatno isto toliko dolje. Evo, cijelo vrijeme se penjemo i onda gore vrh je ravan. Znači, jedan lijep vrh sa lijepim pogledom. Evo, to bi bilo to. Ako vam se svidjelo, ako ste uživali u pogledu, u putu, ako vam je se svidjelo onaj uspon do samog vrha, lajkajte ovaj video, pretplatite se,
podijelite s prijateljima planinarima, možda na Facebooku, ili pošaljite im poruku da mogu vidjeti moj kanal. Ja obilazim sve vrhove, znači imate serijal Svi hrvatski vrhovi, dolje vam je link u opisu pa možete vidjeti druge vrhove u Hrvatskoj, znači iz planinarske, Hrvatske planinarske obilaznice. To je Hrvatski planinarski savez. Ako ste u mogućnosti, možda možete donirati koji euro, dolar, kunu, bilo šta, dolje isto vam je, imate više linkova u opisu videa, možete i bitcoine donirati. Skupljam, znači, za Južnu Hrvatsku, Dalmaciju, Dalmatinske otoke, sve to skupo, pa da bi mogao posjetiti, skupljam ako možete pomoći. Ja sam inače iz Hrvatskog Zagorja, znači iz sjevernog dijela Hrvatske, tako da moram sve platiti. Ako niste u mogućnosti, nema veze. Uživajte u videima, to je isto već bitno da gledate. Evo, to bi bilo sve za danas. Vidimo se sljedeći vrh, sljedeći video. Pozdrav!